Neki nemaju ni za kruh, drugi su spremni pak dati bogatstvo za jednu garsonjeru. Nema dana da nas ne iznenade cijene nekretnina. Posljednji primjer stiže iz Opatije. Što se krije u 23 kvadrata s 4 nule i ima li interesa, provjerila je Maja Brkljača. Stara vila smještena u centru Opatije, u potkrovlju ima garsonjeru koja se prodaje. Renovirana je pred ljeto, u sezoni renta na turistima, a sada vlasnik svoja 23 kvadrata prodaje za 250 tisuća eura. Interesa definitivno ima i mislim da će se ona prodati. I jednostavno je kvalitetna na lokaciji od nekih 150 metara zračne udaljenosti od mora i takvih nekretnina nema puno u Opatiji. U sve to, omjer kvadrata i cijene postao je top tema. Ne mogu vjerovati da je to moguće, ali očito je. Ali iz iskustva znam da svaka nekretnina ima svoj kupca, samo treba čekati. U ovom slučaju kvadrat je gotovo 11.000 eura. To nisu nekretnine koje se kupuju na kredit, to su nekretnine koje se kupuju kao druga ili treća nekretnina. Znači, Opatija je stvarno specifično tržište, različito od svih ostalih tržišta u Hrvatskoj. Imamo ta tri najkvalitetnija, najjača tržišta, Rovinj, uz Opatiju, Rovinj, Dubrovnik, tako da tu prolaze cijene koje u ostalim dijelovima Hrvatske neće proći. Ali u Opatiji prodaja stagnira, profil kupaca se promijenio. Austrijance i Njemce posljednjih su godina zamijenili Mađari i Slovenci. Kvadrat se plaća od najmanje 4 pa do 10 tisuća eura. U ono vrijeme kad smo mi kupovali, to je bilo negdje pa prema oko pola milijuna sve. Koliko velik stan? Stan od svojih 115 kvadrata i velikom terasom. Točno 2005. godine. Sreća, jel ti? Bar malo sreće uskoro će imati i nepoznat netko u susjednoj nam državi. Naime, vlasnikova 23 kvadrata, bivši sportaš, nakon prodaje neće sav novac zadržati za sebe. Prvu ponudu od 180 tisuća eura vlasnik je glatko odbio. Rodom je iz Bosne i Hercegovine i kaže nam, bez obzira za koji će iznos nekretnina biti prodana, 50 tisuća eura donirat će području koje je pogođeno strašnim poplavama i na taj način se odužiti kraju u kojemu je odrastao. Mnogi su spremni pomoći, ali ovolika je donacija za većinu nezamisliva. Hajde da vjerujem. Je li pohvalno? Lijepo zvuči? Je, super u svakom slučaju, da. Kap je to u moru potreba naših susjeda, kojima je svaki euro itekako važan u tragediji koja ih je pogodila.